a što konkretno namjeravamo. Kao što je već bilo najavljeno, kanimo u četverogodišnjem mandatu povećati državna, dakle proračunska sredstva za 50%, za jednu polovicu. Kanimo, naime, sistematski ulagati u obrazovanje, pogotovo u njegove strategijske segmente, i na taj način stvoriti mogućnost ili temelj za sve ono što planiramo. Dakle, ovo je samo jedna od pretpostavki. Povećanjem sredstava u obrazovanju ne rješavaju se problemi, ali je povećanje sredstava osnovna pretpostavka za to. Pri čemu je povećanje sredstava samo jedna od mjera, a o drugima ćete čuti još. Drugo, mislimo graditi promjenu obrazovanja na ekspertizama. Mislimo se orijentirati na stručno mišljenje. Stoga smo imali cijeli niz okruglih stolova tokom kojih su nam stručnjaci sugerirali, kazivali što po njihovim analizama treba činiti i što bi bilo optimalno za sustav obrazovanja kod nas. Jednako tako smatramo da mišljenja stručnjaka nisu konačno i zadnje, nego mišljenja stručnjaka kanimo slati na javne rasprave. I pozivamo i sada, kao što ćemo pozivati u buduće, sve zainteresirani da se uključe u javnu raspravu. Zato da bi sustav bio što prilagođeniji potrebama svih zainteresiranih, i drugo, zato da bi oni koji svoje interese ugrade u sustav, taj sustav znatno drugačije podržavali nakon što su sebe u njega ugradili. Stoga je javna rasprava, ili kako smo mi rekli, javni konsenzus, nešto na čemu mislimo graditi sustav obrazovanja, bolje rečeno promjene u njemu. Mislimo da u tome trebaju sudjelovati roditelji, učenici, nastavnici i predstavnici lokalne samouprave, ali i poslodavci, jer taj sustav treba doprinijeti povećanju produktivnosti. Isto ćemo činiti i sa vrednovanjem promjena, kojim će nam stručnjaci kazivati što bi u promjenama moglo biti bolje nego što je već učinjeno ili što možda nije učinjeno onako kao što je planirano.